Zdravo svima, ProKompFam od ovog mjeseca prvi u Bosni i Hercegovini donosi recenzije uređaja. Naravno, nastojit ćemo da vam predstavimo i na najbolji mogući način prezentujemo uređaje sa njihovim prednostima, ali i manama. Prvi uređaj koji smo odlučili da vam predstavimo dolazi od najvećeg proizvođača računara. Radi se o redizajnerom HP Omen laptopu koji dolazi sa Intelovim procesorom i7 8. generacije. E sad kada smo otpakovali kutiju ove zvijeri da vidimo što nam je HP spremio uz novi Omen. Krenut ćemo od uputstva koji dolazi na više jezika. Tu je naravno i garantni list ovog uređaja za koji HP daje 2 godine garancije. Uz to dolazi kaval koji je predviđen za europsko tržište. Ono što vam je, hajmo reći, zapalo za oko jeste interesantan izgled adaptera ovog laptopa za koji je HP potrudio da lijepo izgleda. Ali naravno, kao što možete vidjeti, napajanimo i na 200 bati. Konektor je standardan za HP laptope novije generacije. Kao što vidite, HP ovoga puta opravdao povjerenje svojih korisnika i potrudio se da napravi jako interesantan dizajn Omena. A to je naravno i logo. Da vidimo kako izgleda sada sa strana. Na lijevoj i desnoj strani nalazi se 2 izlaza za topa u zrak. Na sredini imamo USB Type-C utor, zatim Display port mini, HDMI izlaz, USB port nove generacije i LAN priključak. Na desnoj bočnoj strani nalaze nam se priključci za napojni kabel te još jedan USB port nove generacije. Na bočnoj lijevoj strani je još jedan USB port, ali utar za mikrofon i slušalice. Kvaliteta izgleda trenutno nije najbolje što se može naći na tržištu, ali sa time da je brušena šasija i još 3 rubovi, njegov će vas izgled sigurno privući. Kada je u pitanju touchpad, možemo reći da će kliziti pod vašim prstima i da je lako osjetljiv na dodir. Na početku smo rekli kako se radi o redizajniranom modelu HP Omen laptopa. Novi dizajn je prilično cool, a RGB osvjetljenje daje poseban ugođaj prilikom rada za ovim uređajem. Tastatura je poprilično ugodna za tipkanje, tako da nećete morati vršiti veći pritisak prilikom kucanja. HP se sigurno potrudio i na dizajn kada je u pitanju stražnja strana Omena. Sa stražnje gornje, lijeve i desne strane, kao što možete vidjeti, smještena su 2 hladnjaka koja osiguravaju optimalno hlađenje ovog uređaja. Inače, 6 jezik pokreće najnoviju arhitekturu procesora i bez sumnje, ovo je jedan od najsavršenijih mobilnih čipseta koje možete dobiti i kojima možete pokrenuti neke od najzahtjevnijih naslova. Pored procesora, ovaj model dolazi sa NVIDIA GeForce RTX 2060 grafikom, DDR6 radne memorije, ukupno 6 GB. Ekran od 15,6 inča i rezolucije 1920x1080 i pruža optimalnu ugodnost prilikom igranja. Također, veoma bitna stavka u displeju je njegova mogućnost rada na 144 Hz. Svakako će se moći nositi sa nekom od najvećih igara 2018. Ali morat ćete podesiti ako želite maksimalno iskoristiti njegovu podršku za G-Sync i frekvenciju osvježenja od 144 Hz. Sad ćemo da vidimo kako se ova moćna zvijer ponaša pri igranju popularnog Apexa. Pogledaj. Dok čekamo da nam se učita igrica, da kažem to da je HP osigurao pohranu vaših podataka na hard disku kapaciteta 1 terabajta, dok je za brzinu sistema zadužen SSD kapaciteta 256 GB. Možemo sa sigurnošćom reći da će SSD biti sasvim dovoljan za programe igre koje budete odlučili da imate na ovom stroju. Brzina ovog laptopa i velike performanse osigurava DDR4 radna memorija kapaciteta 16 GB, tako da ovim uređajem dobijate jedan od najvažnijih aspekata. Kao što možete primijetiti, igrajući na ovom monstrumu od laptopa učinkovitost je dosta primjetna. Igre se pokreću brzo i sigurno ćete uživati igrajući neku od igara Apex, Battlefield 5, Far Cry 5 i mnoge druge naslove. Bang olufsen zvučnici pružaju bogato iskustvo, jasan i dinamičan zvuk. Naoružano superiornim komponentama i agresivnim dizajnom, Omen omogućuje ozbiljne performanse pokretu, omogućavajući vam savladavanje svih izazova u igri na bilo kojem mjestu. Ups, izgubili smo život. Omen laptop je svakako sila s kojom možete računati gdje god krenuli, a ukoliko ga želite imati, kliknite na link ispod videa.